Zvjezdana Batković, radim kao regionalna programska savjetnica za Care International, međunarodnu humanitarnu i razvojnu organizaciju na ovom području. Došla sam prije 2 godine na bioterapiju s dijagnozom sistemskog lupusa i psorijaze. Nakon perioda od nekih 17 godina liječenja kortikosteroidima, stanje je bilo prilično stabilno, međutim, odlučili smo prekinuti s terapijom s naznakom da se stanje može vrlo brzo vratiti onako kako je bilo, odnosno i pogoršati. U slučaju lupusa meni je krenulo sve s visokim temperaturama i bolovima u zglobovima, oticanja zglobova ruku i nogu i sve jače i jače, odnosno veće i veće slabosti u mišićima nogu i ruku, tako da nisam mogla sušiti kosu, nisam se mogla sama spustiti ni stepenice uz stepenice. Hodala sam u stvari ne dižući stopala od zemlje jer bi bilo koji drugi pokret predstavljao ogroman napor i bolove. Kako se bolest razvijala, nije se odmah moglo ustanoviti što je u pitanju. Javili su se i druge nuspojave. Imala sam problema s gutanjem, imala sam problema sa stolicom, izgubila sam mjesečnicu na gotovo 8 mjeseci. Tako da sam vidjela da jedno vuče drugo i organizam samim tim slabi, mišići su atrofirali i jako sam se psihički osjećala opterećeno, loše, u strahu, u neizvjesnosti. Tako da se u tom periodu pojačala i moja psorijaza, znači dobila sam gotovo 70% tijela sam bila prekrivena tim psorijatičnim promjenama, crvenim flekama, koža se sušila, ljuštila, mjesecima se nije spavalo, tako da je to bio nekakav kolaps kompletan. Došla sam vrlo spremna i otvorena za iskustvo bioterapije i iskustvo je sjajno. Prvi utisci su bili jako dobri. Kao prvo, sviđa mi se neposrednost terapeuta i način rada gdje se terapija provodi na pojedincu ispred grupe ljudi. Znači, nema nikakve sumnje, muljanja, sve vrlo jasno, teoretski kratki uvod se da je svima otprilike jasno što je u pitanju, na koji način se radi i što se može očekivati kao reakcija. Nakon prvog ciklusa sam imala dosta žestoku reakciju čišćenja organizma i to putem kože. I dan danas imam malo ožiljke po potkoljenicama, ali nije mi krivo. To su bili gnojni čirevi koji su se čistili nekih 7 do 10 dana, osjećaj groznice, lagana temperatura. Međutim, kako nam je terapeut savjetovao, mogli smo tako nešto očekivati. Ja sam došla po savjet i samo dobila ohrabrenje da je to upravo to i da će to proći, što se i dogodilo. Nakon drugog ciklusa je reakcija bila vrlo slična, ali puno blaža. Nakon toga više niti nakon jednog ciklusa, niti nakon jedne terapije, osim te posponosti, umora i osjećaja neke opuštenosti, nisam imala apsolutno nikakvih tegoba. Za vrijeme terapije sve sam više i više u stvari osjećala protok energije od
nekih trnaca, hlađenja, tople struje, kao da imate ventilator recimo iza leđa, gibanja naprijed, nazad, nitko vas ne dira, nitko vas ne tjera, ali jednostavno osjetite da tu postoji vrlo, vrlo snažna sila i da to djeluje i da ja na to reagiram. Sad će biti 3 godine da nisam na terapiji kortikosteroidima, a u zadnje 2 godine dolazim u redovnim ciklusima na bioterapiju i nalazi su u redu i nemam potrebu, idem redovito naravno i dalje kod liječnika na kontrole i obavim sve što se traži. Međutim, apsolutno nemam nikakvih simptoma u smislu oticanja, zglobova, slabosti u mišićima, ruku i nogu otkad dolazim ovamo. Što se tiče psorijaze i bioterapije, ne mogu napraviti tako jasnu poveznicu kao što su u pitanju opće stanje organizma i mišići. Međutim, moram reći da neke fleke koje sam imala nisu se proširile. Znači, nemam novih psorijatičnih promjena. Psorijaza je jako dosadna i uporna, pogotovo u ovom zimskom, recimo, periodu. Nije upaljena, recimo, kao što je nekada znala biti. Međutim, ne mogu reći da su se promjene u potpunosti povukle. Recimo, više mi puno pomaže ljeto i sunce. Ali vjerujem da nikad čovjek ne zna kako bi bilo da nisam došla na bioterapiju. Međutim, ja mislim da nekako moje uvjerenje i intuitivni osjećaj da mi bioterapija pomaže u kompletu, sigurna sam da ima i pozitivan utjecaj na kožne promjene.